Pozdrav i dobrodošli u novi video na kanalu Obitelj Lenart. Ja sam Damir, ako ima neko novi, i odmah ćemo se baciti na današnju temu, to je autoindustrija. Odmah ćemo krenuti sa naslovom današnjeg videa: Kineska autoindustrija svojim automobilima uništit će kompletnu autoindustriju u Njemačkoj. A prije nego što se zabavimo dolaskom kineskih superauta na europsko tržište, idemo vidjeti šta se to događa novo sa proizvodnjom automobila u najmnogoljudnijoj zemlji. Ostanite obavezno do kraja videa. Ovi električni automobili u Kini izlaze na ulicu 2024. godine, a mi ih želimo vidjeti i u Njemačkoj. Kineski proizvođači električnih vozila ponovno imaju velike planove za 2024. godinu. Pored brojnih facelifta, neki kineski brendovi za svoje domaće tržište izbacuju potpuno nove modele. Neki od njih bi mogli doći i u Njemačku. Kina je 2023. godine prvi puta postala najveći svjetski izvoznik automobila. Narodna republika svake godine izveze oko 4,4 milijuna vozila, od čega su 30% električna vozila. Razlog brzog rasta su, između ostalog, i brojni kineski brendovi. Za 2024. godinu kupci također mogu očekivati razne facelift verzije, ali i potpuno nove modele iz Srednjeg kraljevstva. Na YouTube kanalu Teleskop možete pogledati najuzbudljivija izdanja koja želimo i za europsko tržište. Odgođen je početak prodaje u Li Auto. Prvo potpuno električno vozilo proizvođača automobila Li Auto trebalo je doći na tržište u prosincu 2023. godine, no pretprodaja je odgođena. Li Auto Mega, o kojem smo već izvještavali, zapravo će izaći na ulice do ožujka 2024. godine. Obiteljski kombi kutijastog oblika opremljen je baterijom od 102,7 kWh i dva elektromotora s ukupno 544 konjske snage, koji bi trebali omogućiti domet do čak 700 km. Uz ovu vrhunsku vrijednost i kapacitet punjenja do 520 kW, električna obiteljska koča je također vrlo ekonomična. Prema proizvođaču, potrošnja energije je samo 15,9 kWh na 100 km. Uz mega vodeći IV Li Autos, marka planira pokrenuti prodaju L6 2024. godine. Proizvođač automobila prvi put u ovaj plug-in hibrid ugrađuje LFP bateriju koja produžuje domet vozila. Jeftinija je i potpuno je bez kobalta. Geely Group izaziva pomutnju u pogledu asortimana. Vrhunska električna marka Zeekr, koju je kineska Geely Group pokrenula 2021. godine, mogla bi s električnom limuzinom 007 uzdrmati tržište električnih automobila u 2024. godini. Verzija s pogonom na 4 kotača dolazi s dva elektromotora i ukupnom snagom od 636 konjskih snaga. U većoj od dvije verzije baterija, limuzina srednje klase trebala bi imati domet do 870 km, no trenutno nema točnih podataka o kapacitetu baterije. Također nije jasno hoće li i kada električni automobil, koji je u Kini dostupan za protuvrijednost od 30.000 eura, doći na europsko tržište. Podružnica Geely do kraja 2023. godine za sada u Švedskoj i Nizozemskoj nudi dva modela Zeekr 001 i Model X. Stellantis, kineski start-up, nije stranac u Europi. Marka prodaje pristupačni kompaktni automobil T03 u Francuskoj od 2023. godine. Leap Motor planira u 2024. godini pokrenuti domaću prodaju C10, koji će biti dostupan kao čisto električni ili plug-in hibridni SUV. SUV koji je otprilike iste veličine kao Škoda Kodiaq ili Tesla Model Y, dostupan je u Kini za protuvrijednost od samo 20.000 eura. LFP baterija kapaciteta 69,9 kWh navodno ima domet od 530 km. U potpuno električnoj verziji, s pogonom na stražnje kotače poput plug-in hibrida, C10 pokreće električni motor na stražnjoj osovini s 231 konjskom snagom. Čini se da nizozemska Stellantis grupa također želi nešto dobiti od uspjeha kineskog start-upa i daje sve od sebe. Kroz investiciju od milijardu dolara i osnivanje zajedničkog poduzeća, Stellantis planira proizvodnju i distribuciju modela Leap Motor u Europi. To znači da bi se C10 također mogao naći na njemačkim cestama već u drugoj polovici 2024. godine. Spengler i NIO proširuju svoj portfelj. Još dva kineska proizvođača će 2024. godine obogatiti tržište električnih automobila sa svojim novim modelima. Sa ET5 iz NIO, električna limuzina proizvedena u Kini već se vozi europskim cestama i može držati svijeću,
etabliranim markama kao što su Tesla i BMW. Dok ET5 služi sportskoj srednjoj klasi, NIO planira jeftin SUV za masovno tržište s podmarkom Alps. Dok ET5 služi sportskoj srednjoj klasi, NIO planira jeftin SUV za masovno tržište. Xpeng također ulazi u prodaju pristupačnog EV-a za široke mase 2024. godine. Xpeng želi 2024. godine izbaciti mali električni automobil koji će biti dostupan za manje od 20.000 eura. Zajednička suradnja odvija se pod nazivom Projekt Mona. Nije poznato hoće li mini elektrovozilo prodavati se izvan Kine. Xpeng također prodaje modele poput P5 i P7 u Njemačkoj. Dok Europa još hvata korak, Kina ide još brže. Tehnološki spektakl na BYD-u. Kao što već dugo znamo, u Kini ljudi cijene tehnologiju u automobilima. Time europski proizvođači prilično kasne. Dok još stižu korak, BYD postavlja tempo koji oduzima dah u razvoju svoje elektronike i infotainmenta. U Kini su zvjezdana imena dio koncepta. Prevedeno na hrvatski, Cijuani znači zvijezda sivernjača. Zapravo ništa neobično, ali nekome će ova imena zapeti u grlu. Jer iza ovog imena ne stoji ništa drugo doli dio tehnološke ofenzive kineskog proizvođača automobila BYD koji podiže infotainment i povezanost na najvišu razinu. Naravno nije sve što samouvjereni Azijci hvale kao posljednjom modom, najboljom u klasi ili prvim proizvođačima automobila revolucionarno i jednostavno, kao što je zgrovite riječi sugeriraju. Ali trend je jasan. Dok VW grupa ima poteškoća s uvođenjem besprijekornog funkcionalnog infotainmenta u automobilu sa softverom koji se mora povezati s Googlom, Kinezi preuzimaju svoju sudbinu u svoje ruke. Svima je jasno da je infotainment puno više od preciznih navigacijskih karata i besprijekorne Bluetooth veze. Ali BYD pokazuje u kojem smjeru sve ide, te da se mora ići nekonvencionalnim putevima kako bi bili uspješni na domaćem tržištu. U Srednjem kraljevstvu osobni automobil poput druge dnevne sobe. Nemali broj zaposlenika pauzu za ručak ne provodi u uredu sa svojim kolegama, već u svoja 4 metalna zida. Automobil bi trebao biti partner od povjerenja, prijatelj, kaže inženjer BYD-a. Ovo se samo u ograničenoj mjeri odnosi na kineskog proizvođača automobila. Pametan kokpit trebao bi vas pozvati da se zadržite u vozilu čak i kada automobil stoji. Potrebne su zabave i igre. Po želji se automobil može transformirati u konzolu za video igre na kojoj vozač može igrati trkaću igru. Monitori su dovoljno veliki, a volan služi kao gamepad. Ova tehnologija je u osnovi ista kao volan s povratnom silom koji se koristi u video igricama. Stoga je implementacija lakša nego što mislite. Monitori od 16 inča i bombastično zvučenje dio su interijera BYD modela. Ako više volite pjevati karaoke, možete i to. Ono što pokreće izumitelje u sjedištu BYD-a može se vidjeti u sljedećoj značajci, koja je vjerojatno previše razigrana za većinu europskih automobilskih entuzijasta, ali će pronaći svoje obožavatelje u velikoj azijskoj zemlji, a sigurno i drugdje. Uskoro će se ukrcati i dron koji će se lansirati iz automobila, pratiti automobil do brzine od 50 km na sat, te po želji fotografirati i snimati prije ponovnog slijetanja i punjenja. U tu svrhu Kinezi već surađuju s renomiranim proizvođačem dronova DJI. E tako, sada pošto smo se malo pozabavili, pošto smo vidjeli šta ima to novo u Kini, kako nam to sve modeli dolaze, šta se to sve događa, zapanjujuće, stvarno lijepo za vidjeti, super, ali ajde da vidimo što se događa u Njemačkoj vezano za tu temu. Kaže ovako, kineski električni automobili na udaru su Europske unije. Europska komisija pokrenula je istragu o subvencioniranju električnih automobila iz Kine, koja ima za cilj utvrditi da li ta država svojim nelegalnim subvencijama šteti europskoj automobilskoj industriji. Europska komisija je ove nedjelje zvanično pokrenula antisubvencioni postupak na uvoz električnih vozila iz Kine. Kroz proces ispitivanja prvo će se utvrditi da li lanci snabdijevanja električnih vozila u Kini imaju koristi od nezakonitih subvencija i da li su ove subvencije već nanesle ekonomsku štetu ili prijete izazivanju ekonomske štete proizvođačima vozila iz Europske unije. Na osnovu nalaza istrage komisija će utvrditi da li je u interesu Europske unije uvođenje antisubvencionih davanja na uvoz električnih vozila iz Kine. U postupku ispitivanja poštovat će se stroge pravne procedure u skladu sa pravilima Unije, što će omogućiti svim uključenim stranama, uključujući kinesku vladu i autokompanije, kao i izvoznike, da iznesu svoje primjedbe, dokaze i argumente, priopćila je Europska komisija.
Istraga je pokrenuta nakon što je uočen sve veći broj jeftinih električnih automobila uvezenih iz Kine, čija je niska cijena po svemu sudeći rezultat državnih subvencija u zemlji proizvođača. U Europskoj komisiji kažu da su proces započeli samostalno, bez zvaničnih prijava autoindustrije iz Europske unije, a prije otvaranja procesa obavljene su i konzultacije s kineskim vlastima. Istraga će biti okončana za najviše 13 mjeseci. Ukoliko bude potrebe za uvođenjem novih naknada, to jest poreza, one će biti preliminarno uvedene tokom prvih 9 mjeseci od otvaranja istrage, a konačne odluke o mjerama bit će donijete 4 mjeseca nakon toga. Sektor električnih vozila ima ogroman potencijal za buduću konkurentnost Europe i liderstvo u zelenoj industriji. Proizvođači automobila u EU i srodni sektori već ulažu inovaciju kako bi u potpunosti razvili ovaj potencijal. Gdje god pronađemo dokaze da su njihovi napori ometeni poremećajima tržišta i nelojalnoj konkurenciji, mi ćemo djelovati odlučno, kaže predsjednica komisije Ursula von der Leyen. Konkurencija mora biti fair, uvezana roba mora se takmičiti pod istim uslovima kao i naša sopstvena industrija. Pravednost je ključna riječ za ovu istragu. Konzultirat ćemo sve relevantne strane i striktno se pridržavati domaćih i međunarodnih pravila. Nadamo se punoj suradnji svih strana. Ishod će biti zasnovan na činjenicama, dodaje Valdis Dombrovskis, izvršni potpredsjednik Europske komisije za privredu. To nam stoji u priopćenju vezano za automobilsku industriju, znači već dugo vremena se govori o tome kako su Kinezi napravili čuda, da imamo nove proizvođače, da ih je jako puno, da imaju jako veliku tehnologiju i svašta, i očito je to sve bilo sufinancirano, od nekoga subvencionirano, neko je plaćao za to, vjerojatno su zbog toga bili u velikoj prednosti, a naravno, Europa ne mora uvoziti ili može uvesti neka davanja na ta vozila, tako da, evo, vi napišite šta vi mislite o svemu tome, slobodno pišite u komentarima kako je vaše stajalište oko toga, šta vi mislite šta će se tu u stvari događati se. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako podržavate ovaj kontent, ako vam se sviđa ovakvi videi sa ovog kanala, pretplatite se na njega kako bi odmah dobili obavijest čim izbacim neki novi video, pretplatite se, podijelite video, i vidimo se u sljedećem broju po novom izdanju na kanalu Obitelji Lenart.